moći krenuti. Evo, bilo je nekih i poteškoća danas pri prijavi, pa se nadam da će sve biti u redu. Dakle, dobar dan svima i dobrodošli. Dobrodošli u još jednu epizodu. Moje ime je Tomislav Pavlović i osim što sam i Twinningov ambasador, radim u osnovnoj školi Ludina kao ravnatelj škole. Dobar dan i srdačan pozdrav od mene. Ja sam Nataša Ljubić-Klemše, učiteljica sam u prvoj osnovnoj školi Bjelovar i kao i Tomislav sam i Twinningova ambasadorica. Radi se i Twinningovim ambasadorima, ciklusu webinara u kojima govorimo o različitim aktualnim temama i specifičnostima rada. Naši su gosti odgojno-obrazovni djelatnici različitih profila koji sa svojim konkretnim primjerima nastoje pomoći boljoj organizaciji nastave te dati primjenjive primjere koje možete iskoristiti u svojem radu. Prilika je ovo i za postavljanje pitanja što možete napraviti i danas, isto tako u živo. Evo, mi ćemo u današnjoj minuti za nekako se ponovo povezati sa uključivanjem i raznolikošću. Naime, prije samog početka valja nam istaknuti da programi koje provodi i podupire Agencija za mobilnost i programe Europske unije su vrlo, vrlo različiti. Od Erasmus Plus programa, programa Europskih snaga solidarnosti, Obzora Europe, preko Salta, Centra za uključivanje i različitost, te još mnoštva programskih dijelova koje adresiraju jednu od skupina odraslih i visokog obrazovanja. A baš u ovom dijelu minutu za istaknut ćemo i neke posebnosti prioriteta koje kroz svoje i Twinningove projekte možemo uključiti i na taj način u njih unijeti novu vrijednost. Svaka osoba ima pravo na kvalitetno i uključivo obrazovanje, osposobljavanje i cjeloživotno učenje kako bi održala i stekla vještine s pomoću kojih može u potpunosti sudjelovati u društvu i tržištu rada. Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti osobama s manje mogućnosti nude dodatnu financijsku potporu kako bi sudjelovali na projektima, a uključivanje i raznolikost upravo jesu prioriteti Erasmus područja. Osobe s manje mogućnosti su osobe kojima je potrebna dodatna podrška zbog toga što su u nepovoljnom položaju u odnosu na druge. Dakle, siromaštvo, izoliranost mjesta u kojem žive, intelektualne sposobnosti, odrastanje bez roditelja, zdravstveni problemi i sl. Jedna od glavnih vrijednosti EU je to da svaka osoba ima pravo na kvalitetno i uključivo obrazovanje, osposobljavanje i cjeloživotno učenje kako bi održala i stekla vještine pomoću kojih može u potpunosti sudjelovati u društvu i tržištu rada. Da bi to postigli, programi Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti nude razne mehanizme i financijsku potporu za jednako i aktivno uključivanje sudionika s manje mogućnosti. Primjerice, osobe s invaliditetom mogu dobiti plaćenog asistenta tijekom putovanja i boravka na projektu. Korisne savjete kako provoditi uključivije projekte možete naći na stranicama Agencije za mobilnost i programe EU u dijelu prioriteti. A sada evo podsjećamo u ovom dijelu, podsjećamo na potpisnu listu, vrijeme je da se potpišete, da skenirate ili QR kod ili upišete ovu poveznicu. Potpisnu listu ćemo jednako tako postaviti, imamo ju zapravo postavljenu na kraju naše prezentacije pa ćete moći i na kraju. Sad je evo vrijeme da danas najavimo našu dragu cijenjenu gošću, kolegicu Jasminku Podlejan, učiteljicu savjetnicu iz osnovne škole Pokupsko. Pa evo kolegice, dobro nam došli, kolegice Jasminka, dobro nam došli. Evo, izvolite, ja ću sada prekinuti dijeljenje, a vas nestrpljenjem očekujemo da nam, evo što ja volim reći, onako ispričate svoju priču o projektima u kulturnoj baštini. Evo, izvolite. Evo, dobar dan svima, lijep pozdrav na još jednoj kavici, kako bi mi to rekli, sa Twinning ambasadorima. Moje ime je Jasminka Podlejan, učiteljica sam razredne nastave u osnovnoj školi Pokupsko, gdje radim evo 24 godine, a u svom nekakvom prosvjetarskom zvanju sam 29 godina. Evo, ja sam za danas pripremila jednu prezentaciju, mislim ovo je bilo kratko o meni. Žao mi je evo, što nisu neke kolegice se uspjele preključiti, ali možda nekom drugom prilikom. Evo, ja ću sada isključiti svoju kameru kako bi mogla podijeliti svoju prezentaciju. Nadam se da sad svi vidite, dobro? Sve se vidi. Lijepo. Evo, hvala vam lijepo. Evo, kao što sam rekla, današnja tema, kao što je najavljeno, je eTwinning projekti u cilju očuvanja i promocije kulturne baštine.
Ja sam za danas pripremila dosta materijala, pa možda ću u nekim stvarima biti možda malo brža. Ako smatrate da trebam zaustaviti ili dodatno objasniti, drage volje. Isto tako, ukoliko će biti interesa za ovu prezentaciju, ja ću zamoliti kolegicu Natašu, slobodno podijeli moj link za cijelu prezentaciju, kako bi mogle kolege koji su danas prisutni pogledati prezentaciju u potpunosti. Za početak imala sam potrebu da ukratko ispričam o e-twinning projektima. Zapravo, kako sam se ja kao učiteljica našla u tim projektima, započela sve 2018. 2019. godine. Tada sam sa svojim učenicima prvog razreda, sada sam ponovo u prvom, znači to je bilo prije 4 godine, se uključila u prvi jedan projekt, to je bio Family Day, gdje smo, evo vidite ovdje, možda malo mutna sličica, ali zapravo lektiru Plesna haljina žutog maslačka, napravili zajedno u suradnji s roditeljima, a tu je bio taj dan i sportski dan. I za to smo dobili prvu nacionalnu oznaku kvalitete na koju smo bili jako ponosni. Onda smo u sljedećoj godini uključili se u 19 e-twinning projekata. Nagrađeni smo sa 15 nacionalnih oznaka kvalitete i 7 europskih oznaka kvalitete. Sve o tim projektima redovito prati naša web stranica škole. Evo danas je s nama i naša ravnateljica koju vam puta pozdravljam i koja podržava ovakav naš rad i trud u projektima. Najveći uspjeh imali smo 2020. 2021. Tada smo se uključili u 32 e-twinning projekata. Nagrađeni smo sa 28 nacionalnih oznaka kvalitete i 10 europskih oznaka kvalitete, što je ukupno, evo vidite ovdje brojka, 43 nacionalnih i 17 europskih oznaka kvalitete. To slobodno i s ponosom ističem jer u razredu je samo 8 učenika i mi smo stvarno bili ponosni na ovaj naš rad. O svemu je snimana i radijska emisija, informativka naše lokalne radiopostaje Radio Banovina, koji su nas zapravo pitali kako mi odabiremo projekte. Mi smo rekli, mi uvijek se vodimo sa onim našim podnebljem u kojem radimo i živimo, tako da smo kod odabira projekata gledali da je to nešto u čemu se mi možemo dobro osjećati i mislim da smo to uspješno i odradili, što je vidljivo prema ovim potvrdama. Prošle školske godine nagrađeni smo s 4 nacionalne oznake kvalitete. Kao što vam je poznato, to je bilo jedini, prošle godine je uvedeno da se mogu prijaviti najviše 4 projekta. Ponosni smo jer tu se nalaze naša 2 autorska međunarodna projekta, Biljke životinje zavičaj u kojem živim i Kak je negda bilo. Evo, sada ćemo krenuti sa zapravo današnjom temom, ali prije samog uvoda u e-twinning projekte u očuvanju kulturne baštine, ja sam ovdje stavila jednu svoju poveznicu, odnosno svoju izreku da je kulturna baština nematerijalno i materijalno bogatstvo naših predaka koje treba njegovati i sačuvati od zaborava i zapravo to je naša vodilja u ovakvim projektima. Stavila sam nekoliko ovdje fotografija koje zapravo za one možda kolege ili osobe koje gledaju kulturnu baštinu da je to samo folklor ili ples. Znači, kulturna baština je i stari zaboravljeni običaj i pisanje voskom, što smo mi primijenili u našim projektima, kasnije ćete vidjeti. To je sakupljenje starih predmeta, ovaj naš etnokutak kojeg mi obavezno jedanput godišnje pripremamo u našem razrednom odjelu. Naravno, folklor kao takav, ovdje je nastup jedne moje folklorne skupine, prikaz nekih običaja, davno zaboravljenih običaja koje pripremamo na temelju zapisa naših baka, djedova ili prabaka, pradjedova. Ovdje smo evo postavili jednog Srećka u naš vrt jer u našoj školi se njeguje i obrađuje vrt, tako da ovaj Srećko čuva naše usjeve. Tu su stare zaboravljene igre. Zatim je ovdje prikaz izrade nekih starih jela o kojem ću nešto kasnije pričati. I na kraju vidimo pisanje gušćim perom. To je bila jedna radionica koju smo prošle godine realizirali u suradnji sa likovnim umjetnikom. I to je bio prikaz, znači, kako se nekad pisalo u školi.
Prvi projekt koji ću danas predstaviti je Biljke životinje zavičaj u kojem živim. U tom projektu smo bili 2 godine. Prošle godine smo bili, to nam je bio kao autorski projekt zajedno sa kolegicom Marinom Mužek iz osnovne škole Eugena Kvaternika Velika Gorica. Ja sam za svaki projekt stavila poveznicu na Twin Space kako bi vam dočarala da smo mi to stvarno i napravili, ali prije nego što smo se uključili u taj e-twinning projekt, mi smo u drugom razredu napravili jedan projekt pod nazivom Pozdravi zemlju, napravi vrt. Moram spomenuti da je to bilo vrijeme online nastave, tako da su djeca u svom domu zasadili neke sjemenke koje su pratili cijelo proljeće, a kao prikaz dobre prakse imamo i objavu na školskom portalu. Ovdje sam stavila jednu fotografiju gostovanja na Hrvatskom katoličkom radiju Novi Valovi Dobrote, u kojem smo također spomenuli između ostalog i ovaj projekt. Tako da evo, ja ću sada pokušati vam, iako znam da vi nećete moći, nećete čuti zvuk, ali da malo samo vidite taj dio našeg filmića, kratko. Ako će biti nekakvih poteškoća, ja ću se vratiti, ali mislim da neće. Uglavnom, to je bio projekt koji smo napravili u suradnji sa našom knjižničarkom, bivšom knjižničarkom, koja je dokazala da i ona koja živi u gradu, da može na svom balkonu posijati neke sjemenke, i ona se uključila u ovaj naš projekt. Evo, znači, cijeli ovaj video zapis vi možete pogledati na portalu Primjere dobre prakse. Evo, ja sad neću vam cijeli ovaj filmić pokazivati jer bi to stvarno potrošilo dosta vremena, ali evo, dozvolite da ukratko se osvrnem na taj projekt kao e-twinning projekt. Kao što znamo, svaki projekt ima svoje zadane radne postupke i ciljeve koje smo mi ispoštivali, i zato ću se danas na svaki projekt koji ću spomenuti isključivo osvrnuti na onaj dio koji se odnosi na kulturnu baštinu. Evo, to je bio 3. razred, već vidimo da uz naše jesenske plodove su tu naše lutkice obučene u narodnu nošnju. Zatim ovdje su izrada bundevica od tkanina, naša kraljica voća koja nam je uvijek prisutna jer naš kraj je bogat sa voćem. Istraživali smo kukuruz, pisali smo riječi zavičajnim govorom, odnosno pjesme na temu kukuruza. Naše bake su rekli da je kopreva ljekovita biljka, pa smo se bavili istraživanjem kopreve, zatim malo o maslačku. Ovdje je bio jedan štand koji su pripremili učiteljice razredne nastave, a zapravo su bili svi plodovi iz vrtova naših roditelja. Zatim učenici su snimili svoje domaće životinje, napravili smo jedan prekrasan video zapis kojeg možete pratiti na YouTube kanalu Jasminke Podla, znači svaki video zapis o njihovim životinjama, naravno uz objašnjenje i njihovim ljubimcima. Onda smo, znači, pratili smo kroz sva 4-godišnja doba biljke našeg zavičaja. Ovdje su perunike o kojima ću nešto kasnije ispričati. I sada ćemo još vidjeti samo malo ovaj dio vezan uz kulturnu baštinu. Da, to je ljekovita biljka kesten. Također su bake ispričale da je kesten ljekovita biljka, pa smo istraživali o tom kestenu, koje su njegova ljekovita svojstva. Ovaj istraživački rad na temu povodom Dana šuma. Naravno, svaki projekt ima i svoj digitalni zadatak. Ovdje drene, klepek ili mela, zavisi kako se zove u pojedinom kraju, pa smo se prisjetili, u našem kraju se nosi drene, klepek ili mela, ne nosimo maslinovu grančicu, ukoliko imamo još uvijek znači drenka u svom kraju, tako da smo i taj dio istraživali i o tome ću možda malo više spomenuti kada dođemo do projekta Uskrs. Suradnja sa lokalnom zajednicom na temu perunika, sadnja cvijeća u školskom cvjetnjaku. Naša škola je inače poznata po školskom cvjetnjaku i vrlo se bavimo sa takvim, znači bavimo se sa uređenjem našeg okoliša. Zatim imamo, evo, pčele, itekako pčele.
Imamo OPG u našem kraju, nekoliko njih, jedan učenik ima, njihovi roditelji imaju, pa smo im malo to istraživali. Evo tu su nove naše perunike koje sam spomenula. I evo ovdje recimo jedna zahvalnica, posjetili smo sklonište Pokupsko cerje i donirali smo dekice za našu Dušku, našu kujicu Dušku. Sljedeće godine taj projekt Biljke životinje moga zavičaja, evo ovdje su naše bundeve, odnosno bundeve iz vrta i polja mojih učenika. Sudjelovali smo u sklopu školskog projekta Pokupska bučijada, tako da smo i mi bili dio učenika koji su napravili juho od buča, koji smo naravno probali. Evo tu su ti naši plodovi iz naših polja. Zaboravljena biljka konoplja, to je bila jedan nagrađeni video uradak o konoplji. I sada ovdje je ušećerena jabuka, to je jedna slastica koja je možda i dan danas na nekim seoskim proštenjima, nazovimo to tako, se prodaje. Mi smo sami napravili ušećerenu jabuku prema receptu opet naših baka. Isto tako i pečene jabuke, nekada davno ljudi su smatrali ovo kao današnji nekakvi kolač koji bi degustirali smo te pečene jabuke. Jabuke u šlafruku, o njima ću nešto pričati malo kasnije. I naravno sad je ovaj dio fotografija našeg kraja, zavičaja i sve ono što taj projekt kao i svaki drugi se očekuje da se napravi da bi se zadovoljilo i naravno kasnije prijavilo kao nacionalnu oznaku kvalitete. Evo, sijeli smo pšenicu. Ovdje smo istraživali običaj oko banjaka, pa smo predstavili te suhe stabljike svih ratarskih kultura, odnosno mi to kažemo, to je slama. Nekada se je ukrašavao dom na badnjak sa slamom i mi ovdje smo si uredili taj kutak sa slamom kako je to nekada bilo. Ovdje je proljetni cvijet od kukuruzovine koji su izradili učenici naše škole, nalazalo se u predvorju škole. Opet suradnja sa lokalnom zajednicom koja je trajala 2 godine, ali evo o tim perunikama ćemo nešto kasnije. Naš projekt su popratili portali, ovdje je naš dom za pčele u našem školskom vrtu kojeg se nalazi. Uglavnom, evo, i kandirane ljubičice, to je možda nešto malo modernije, ali to smo radili isto prošle godine. Za one koje ne znaju, to je bila omiljena poslastica carice Sisi, tako da smo i napravili ljubičice rastu u našem zavičaju, pa smo napravili i taj projekt, odnosno tu radionicu. Suradnja sa lokalnom zajednicom, evo, povodom Dana planete Zemlje 2021. godine, uključili smo se u projekt Lupažena Pokupsko, Ruška tepka i Park Perunika i zajedno smo posadili perunike. Perunika je inače hrvatski nacionalni cvijet, simbol mira među narodima. Ovdje se stvarno nalazi puno zanimljivosti o tom cvijetu, dovoljno da možda znamo da svaka boja perunike ima svoju posebnu simboliku. Ali evo ja sad ne bi o tome sve čitala. Održana je, odnosno napravljena je dvojna izložba u područnoj knjižnici Gaženica Velika Gorica, gdje smo prikazali svoj školski projekt pod nazivom Kak je negda bilo i projekt Ruška tepka i Park Perunika, u kojem su sudjelovali učenici mog tada 3. razreda. Izložbu su pripremile predsjednica Kluba žena Pokupsko i ja zajedno sa svojim učenicima. Ovo je bila zajednička izložba, jedan prikaz, znači, perunika. Objava je bila na društvenim portalima našeg grada Velike Gorice. A sada, taj projekt, kak je negda bilo, je školski projekt koji je još uvijek aktivan i najčešće ga radim sa učenicima svog razrednog odjela, ali naravno otvorena sam za suradnju sa ostalim učenicima. Taj projekt je prošle godine stavljen kao etvinin projekt. Ja bih sad ukratko, prostite, pročitala što su mediji napisali o tom projektu, pa ćete dobiti sliku svega ovoga što dalje pričam. Znači, učiteljica Jasminka Podlan zajedno sa svojim učenicima istražuje i zapisuje priče svojih djedova i baka, igre koje su igrale, kako su slavili blagdane, kako su ukrašavali kuće.
Na taj način istražujemo svoje kulturno nasljeđe. Velik dio zapisa je napisan zavičajnim govorom, što je veliko bogatstvo svakog kraja. Održane su brojne radionice s djecom i roditeljima, kroz folklorno stvaralaštvo promovira se rad s djecom na brojnim natjecanjima. Učenički radovi su predstavljeni na brojnim literarnim natječajima, smotrama, kao što je smotra dječjeg kajkavskog pjesništva u Sveti Ivan Zelina, te na općinskim, gradskim i županijskim smotrama Lidrano. Projekt je predstavljen izvan matične škole u dječjem vrtiću Ciciban, srednjoj strukovnoj školi Velika Gorica, u škole Eugena Kvaternika, kao na županijskim aktivima učitelja razredne nastave i vjeroučitelja Velikogoričkog odraskog dekanata. Radovi se nalaze u časopisu Škrinja. Za kao doprinos kulturnoj baštini do sada sam dobila i brojna priznanja, a na temu kako se spominamo Turopoljski, povodom Dana europske baštine je video zapis o turopoljskoj konoplji nagrađen kao najboljim video zapisom. Glavna misao vodilja u radu je da se ne zaborave. Evo, ovo je prikaz izložbe u Velikoj Gorici kak je negda bilo, znači dvojna izložba sa suradnjom sa klubom Žena Pokupsko, odnosno lokalnom zajednicom. I evo, kao što sam spomenula, kak je negda bilo je prošle godine otvoren kao autorski e-twinning projekt. Stvarno napravljeno je jako puno u tom projektu. Ja ću možda malo proletjeti, jer kasnije sam vam pripremila digitalnu knjigu sa radovima. Evo, naš etnokutak predstavljanje starih predmeta koje skupljamo od naših baka, djedova, imamo svoju jednu ne prostoriju, nego u ormariću jednu vitrinu sa starim predmetima, obilježavamo dane kulturne baštine, tu su naše stare dječje igre. Ovdje je jedna igra koja je napravljena u školi, znači na pomoću kamenčića, kao na igra kružić, križić, kružić. Tu su naši likovni radovi, igre naših baka i djedova. Trenutno smo u istraživanju starih igara naših baka i djedova i trenutno pripremamo jednu kuharicu sa starim jelima, sa starim slasticama, sokovima, džemovima koje ćemo zapisati zavičajnim govorom. Tu su običaji prema kazivanju naših baka ili prabaka. Evo, tu sam naravno stavila ove jabuke koje sam malo prije spomenula. To su neka stara jela iz našeg kraja. Starinski predmeti koji učenici zabilježe pa ih stavimo u projekt. Narodne nošnje iz našeg kraja i okolice. Evo, naše djevojčice u školi obučene u različite narodne nošnje. Bijela je iz Pokuplja iz kojeg dolazim, ova tu lijevo crvena je Posavina. Znači, ja dolazim iz Posavine. Tu su predmete, evo, i učiteljice u narodnoj nošnji, naše oglavlje za udate žene u našem kraju. Radili smo jesenske aranžmane od jesenskih plodova. Nekada se nije kupovalo ništa, nego ono što smo našli u prirodi, a mi smo stvarno bogati šumom, pa nemamo tu nikakvih problema. To su različiti likovni radovi na temu zavičajnog govora. Istražimo zavičajni govor, njegovimo narječa. Evo, aeroplan, avion, vugorki, cucek. Učenici su taj dio nacrtali, a onda smo kasnije to napravili i jedan plakat. Izrađujemo slike od kamenčića i kora drveta. Evo, tu su oni običaji uz badnjak. Nekada ukrasi nisu bili kao danas, nego evo, mi smo orah stavili u foliju, ukrašavali smo jednu našu grančicu u razredu, ružice od krep papira, evo vidite gdje cure uređuju, jednu grančicu za Božić, tu su naše jaslice u predvorju škole, naš školski bor koji svake godine je drugačiji i kreativniji, tu onaj adventski dio kojeg smo odradili u digitalnom obliku. Folkloraši sudjeluju na susretu đaka glazbenjaka, učiteljica evo, koja svira harmoniku. Prikaz cvjetnice, odnosno običaja, kao dramsko-scenski prikaz. Njegujemo i obilježavamo sve važnije datume. Evo, učiteljica se voli maskirati, to je ono, voljela bi da je fašnik barem 2 mjeseca u godini. Isto tako, ovdje smo zabilježili jednog gospodina koji je radio jednu košaru, zapravo ovo nije bila košara, nego radio strašilo od zaboravljene biljke.
djeca, moji učenici sade neven u naš školski vrt. Ovo je prikaz izrade strašila kojeg smo napravili u suradnji sa malim kreativcima, jedna naša izvanastavna aktivnost u školi, učiteljica na tkanju, evo pa možda se nađe i prilika jednog dana bude i radionica tkanja u školi, radionica veza u sklopu izvanastavne aktivnosti čuvari kulturne baštine, gdje su uključeni ne samo moji učenici, nego učenici iz od prvog do četvrtog razreda, tko se želi uključiti, zapisivanje riječi, predstavljanje projekta i u dječjoj emisiji Zvonjalica i u web učionici i evo na portalima gdje god je to prilika predstavimo svoj rad jer mislim da trebaju drugi vidjeti. Rezultati našeg rada, evo ja ću sada otvoriti ovu digitalnu knjigu gdje su zapravo više sličice, kako bi mi to rekli, da možete lakše popratiti. Znači, radovi učenika, upoznavanje starih dječjih igara na otvorenom, prati sve ishode koje danas moramo imati, dječji ples, uređenje školskog prostora na temu jeseni i dane kruha, kako su naše bake mjesele kruh, zapisivanje recepata zavičanim govorom, opet stare dječje igre, upoznavanje dječjih drvenih igračaka, tradicijska izrada božićnih ukrasa, običaji vrijeme Svetog Nikole, adventa, narodni božićni običaji, sve to istražujemo. Evo ovdje je recimo nekakav rezultat našeg ručnog rada kojeg smo radili, izrada hranilica za ptičice, pisanje gušćim perom, obilježavanje ne samo Božića već i Uskrsa, ili mi kažemo vuzem, običaji za Jurjevo, pokloni za roditelje, jela naših starih, fašnik, stari odjevni predmeti koje učenici donose i onda ih opisujemo, izrada kalendara. Evo svaki učenik je dobio za kraj jedan kalendar, mi smo sve njihove sličice, sve njihove radove stavili na jedno mjesto, to je kalendar zavičajnim govorom. Evo. Ovdje se, kažem, nalazi prezentacija, ali zapravo već velik dio sam ispričala, ali ako bude mogućnost poveznice, možete ju pogledati u miru. Kao što sam rekla, predstavljanje projekata od web stranice škole, školski portal, dječja radioemisija Zvonjalica, to je naša radioemisija koja se emitira subotom na City Radiju i već spomenutoj web učionici. Izradili smo i medni sapun koji smo predstavili našu školu prošle godine na županijskoj smotri učeničkih zadruga. Nažalost, ta smotra je bila online. Učenici trećeg razreda tada su također naši mali zadrugari i zajedno sa našom knjižničarkom Tihanom strmo napravili smo medni sapun koji smo predstavili našu školu na županijskoj smotri lideranu. Na županijskoj smotri učeničkih zadruga, ispričavamo se. Evo, ovaj je cijeli postupak jednog sasuna. Literinsku bazu smo dobili od lokalne zajednice, med i voli učeni. Sve smo opisali, sve smo radili, vidite da učenici sami to rade, ne bilo koji su mogli napraviti. Ostalo smo kupili od začinskog bilja. I evo, ovaj dio koji je malo osjetljivi radi učiteljica. Uživali smo malom projektiću, odnosno izradi mednog sapuna. Učenici stavili sapnu osnovu. Izvijeli smo halupe, to je onaj možda malo moderniji dio, nikada nisu bili halupe, i pošpricali da bi se riješili mjehurića alkoholom. Naravno, cijeli postupak smo i zabilježili u cijeloj fazi projekta kako je to izgledalo. Učenici su u svemu sudjelovali, tako da nije bilo problem zapisati postupak izrade mednog sapuna. I na kraju učenici podijelili taj medni sapun koji je spreman za uporabu. Sudjelovanje na brojnim likovnim natječajima,
Spomenut ću evo možda ovaj zadnji od prošle godine gdje je učenik predložen, odnosno njegov rad izabran za izložbu u Zlataru, evo to je ovdje lijevo, njegov likovni uradak, naravno ovo je samo jedan dio, jer stvarno se uključimo gotovo na sve likovne natječaje koji su vezani uz zavičaj, uz kajkarsko narječje i slično. Etwinning projekt Dan jabuka. To je jedan projekt znači, gdje se među ostalog cilj je razvijati odgovorno ponašanje prema tradicijskom nasljeđu i blagdanima. U tom projektu smo 3 godine kontinuirano sudjelovali i opet ću se isključivo vratiti na onaj dio koji je vezan uz kulturnu baštinu. U drugom razredu smo radili jabuke u šlafruku, ovdje je cijeli recept, znači za one možda koji ne znaju što je to šlafruk, vidite da je jabuka izrezana tako da u sredini je rupa, to je onaj šlauf, a recimo za kupanje stavimo oko struka, jabuke u šlafru koje u stvarnosti su djeca uživala u tom projektu zajedno sa knjižničarkom Tihanom smo taj projekt odradili. Jedan prekrasan, stvarno prekrasan projekt koji djeca se sjećaju i kažu kad ćemo opet ponoviti. Ne ponavljamo iste radnje, tako da evo ovdje je jedna fotografija povodom dana jabuka gdje su svi učenice razredne nastave napravili, odnosno s pomoću roditelja napravili slasticu na temu jabuka. Evo ga. Sljedeće godine, znači u 3. razredu, tu jabuku smo predstavili tako da smo već skupili recepte lokalne udruge. Te recepte smo zapisivali zavičajnim govorom. Učenici su sami izrađivali i zapisivali, opet kažem zavičajnim govorom, pjesmice na temu jabuka. Uključili smo se u stvarno sve projekte, sve natječaje koji su vezani bili uz jabuku. Evo, to je naravno onaj interaktivni dio koji je nezaobilazan. Kušamo jabuke. Ovdje je jedan učenik donio primjer svog kako je mama napravila sok, pa smo malo o tome razgovarali, pa smo mamu tražili recept, pa evo možda i mi budemo u prilici da po tom receptu napravimo. Vi ćete na svakom, gotovo na svakom mojem projektu vidjeti ove emus lutke kao evaluaciju koju te lutke koristimo u nastavi, ne samo za projekte, nego i kad god treba, pogotovo za sat razrednika. 4. razred, po jabuke radili smo one već pečene jabuke, danas spomenute, naravno da smo ih degustirali, ušećerene jabuke. I ovdje su već opet neki igrokazi pisani zavičajnim govorom, degustacija džema od jabuke i rajčice. Nismo napravili, nego smo dobili, pa smo ovoga probali i tražili smo naravno recept. Zapisali smo kako se radi sušene jabuke. Ovo je onaj digitalni dio kojeg smo odradili u projektu. Evo. I kako to izgleda prema ovim fotografijama? Znači, 2. razred je bio jabuke u šlafruku, ovdje je bilo ušećerine jabuke i sušene jabuke. Ja ću pokušati otvoriti samo kratko ovaj video da vidite jabuke u šlafruku. Evo, vidite da učenici sami rade. U kompletnoj pripremi sudjeluju učenici. To je, uredili smo se i prostor, danas je to prostor u kojem je domaćinstvo. Evo, malo ću pokušati da vidite što ostali učenici rade. Učavam ako sam vam prebrza, ali evo, htjela bi da vidite, evo vidite da svi učenici su uključili i rade jabuke koje su sami napravili i uživali su u svojim slasticama. A ove godine imam 1. razred i napravili smo zajedno u suradnji sa kolegicom koja ima izvanastavno aktivno domaćinstvo, napravili smo sok. Za sok smo koristili jabuku i mrkvu. Evo, znači, to je rađeno ove godine u 10. mjesecu, prije mjesec dana. Ovo je naš proizvod kojeg smo naravno degustirali i za kraj smo se počastili štrudlom. Nismo radili sami tijesto, bilo je kupovno tijesto, ali su učenici sudjelovali u pripremi te štrudle. Sljedeći projekt Čarobna jesen u mojem kraju.
Mislim da sama riječ govori da sam već dovoljno o prethodnom projektu spomenula i vidjeli ste kako smo u prethodnim projektima tu jesen prikazali. Moram spomenuti da naravno u nekim projektima imamo sličnosti, odnosno iste stvari, ne možemo ih izbjeći, tako da ja sad ne bi otvarala ovu poveznicu, ali zapravo jesen je i kukuruz i sve ono što sam spomenula. Bili smo jedne godine u tom projektu i stvarno smo imali svoj jesenski kutić kojeg imamo još i dan danas i radimo različite stvari od tih jesenskih plodova. Etvening projekt Moj jezik materinji. Projekt se odnosi na očuvanje tradicije materinjeg jezika kao i njegovih narječja. Veliki naglasak, odnosno bavimo se na sam Međunarodni dan materinskog jezika u veljači. A evo, htjela bih spomenuti, ja sam učiteljica koja dolazim iz Posavine. Svaki kraj ima svoj specifični zavičajni govor. Inače, znači ne samo Posavina, nego Pokupsko od koja dolazim pripada području kajkarskog narječja, turopoljskog dijalekta, a turopoljski dijalekt ima svoje podijalekte, tako da ja radim u školi gdje je vukomeričko-pokupski podijalekt i imamo naravno nekakve sličnosti, ali i različitosti u riječima. Pa onda sam ovdje stavila kako se govori u mom kraju, a onda djeca su u svoti dan škole istraživali riječi svog kraja, zapisivali smo naravno njihovo značenje. Evo, kako je taj projekt izgledao tijekom godine, znači to je bilo jedne školske godine, sudjelovanje na literarnim natječajima, ovoj nagradi ću nešto kasnije, tu su svi radovi učenika, svi literarni natječaji, poveznice u kojima smo sudjelovali, stvarno smo, kao što sam danas spomenula, sudjelovali na mnogim literarnim natječajima, isto tako zapisivanje recepata. To je ovaj projekt naš, to je bilo predstavljanje projekta u jednoj osnovnoj školi, evo je na Kvaternikovoj u Velikoj Gorici. Sa mnom idu uvijek lutke, ide moja harmonika koju svira na kraju nekakvog projekta, odnosno predstavljanja projekta. Radovi učenika, predstavljanje i u svim portalima. Učenici zapisuju pjesme zavičajnim govorom. Kažem, nećete čuti pa neću puštati, ali možete pogledati na YouTube kanalu kako bilo koja tema koja dođe, učenici su već spremni da napišu zavičajnim govorom. Predstavljanje u našem listu Žir. Također smo se naravno osvrnuli na našu glagoljicu. Sudjelovanje na općinskoj gradskoj smotrili Drano, gdje učenica je bila u kategoriji pojedinačnih nastupa, kazivanje poezije zavičajnim govorom. Uz svaki važni datum smo pisali nešto na zavičajni govor. Stari običaj pisanja pisma koje je već zaboravljen, danas niko više ne piše pismo, nego SMS poruke. Ovdje je također dio vezan naravno uz lektiru, evaluacija i slično. Sudjelovanje na literarnim natječajima u sklopu projekta Moj jezik materinji. I evo tu ću spomenuti jednu nagradu koja nam je posebno draga, to je bila nagrada na prvom nacionalnom natječaju domoljubne tematike Velimir Đerek Sokol, Srce za Hrvatsku. To je bio drugi po redu gdje je moj učenik Emanuel Brahim usvojio drugu nagradu za literarni izričaj, napisao je pjesmu zavičajnim govorom. Te iste godine se je pohvalio još jedan učenik moj za svoj literarni uradak napisan zavičajnim govorom. A pjesma mog Dominika je Moj zavičaj. Imam šume u koje mogu brganja brati, lepu svoju reku Kupu u kojoj se morem po letu kupati. Puno ledina je oko mene i lepa čista priroda i zrak. Po zimi kad zapadne sneg, sanjkamo se niz breg, sve dok ne padne mrak. To vam je moj kraj, moj zavičaj. U radovi učenika zapisivanje zavičajnim govorom, kao što sam spomenula. Naravno, mi smo se malo okušali narodnim bajkama, zato sam ovdje desno stavila jedan logo projekta Hrvatska bajkovnica u kojoj smo također sudjelovali. Zapisivali smo hrvatske bajke našim zavičajnim govorom, tako da ovdje je zanimljiva Dekla žabica. Sudjelovanje učenika na smotrama.
županijski smotri Lidrano i na smotrama, gradsko-općinskoj smotri Lidrano. Naravno, ja sam se danas osvrnula na nešto što se događalo u proteklih 4 godine, ali na smotrama Lidrana kao i na ostalim natječajima smo aktivni svih godina, ne samo ovih zadnjih 4. E-twinning projekt Naše narodni običaj tijekom godine, neću ih otvarati jer imaju dosta sličnosti sa prethodnim projektima. To su međunarodni projekti koji smo pisali, osim našeg materinog jezika morali smo zapisivati na engleskom. Također i putevima baka i djedova, isto slično sa prethodnim projektom. Evo ovdje su stala neke radove učenika. Ovdje u sredini nalazi se... To su učenici viših razreda koje sam pripremila za Lidrano prošle godine, nažalost nije išlo skupni nastup, samo pojedinačni. Oni su pripremili dramsko-scenski prikaz Kak je negda bilo, kojeg sam napisala na temelju ukazivanja baka i djedova. Složila sam dramsko-scenski prikaz koji se nadam da će oživjeti i gledati daske, odnosno pozornicu. A ovdje sam evo s ponosom stala zadnju zahvalnicu kao čuvarica kulturne baštine u kojem sam sudjelovala sa svojim učenicima. Razinice moga zavičaja, to je jedan projekt u kojem smo istraživali svoje mjesto, njegove osobitosti, prepoznatljivosti. Naš kraj je posebno poznat po drvenim ljepoticama na koje smo jako ponosni. I evo ja ću vam pokušati staviti da vidite, ovdje su fotografije naše škole, mi također svojim izgledom njegujemo tu kulturnu baštinu, fotografije naše kupe, fotografije našeg mjesta, evo tu su zvona, Pokupsko je bila prva crta obrane grada Zagreba u vrijeme Domovinskog rata, tako da evo imamo i tu nekakve poveznice, dječje radovi, naš Pavao Štos. On je također bio u projektu književnik moga zavičaja koji je djelovao i radio u našem kraju Pokupskom do svoje smrti. Tu su likovni radovi učenika, opet neke razrednice našeg mjesta, naše škole, okolice škole, kako ona danas izgleda. I u tom projektu imali smo zadatak poslati ih našim projektnim partnerima. Mi smo poslali razglednice ove koje ste vidjeli, evo mi smo dobivali različite zanimljive razglednice od naših projektnih partnera. Ovdje je sniman video gdje smo predstavili svoje mjesto sa svojim znamenitostima, znači ovdje su u videu upravo učenici. Predstavili smo dječji park koji se nalazi ispred općine. U svaki smo napravili maketu. To je bila međupredmetna povezanost sa prirodom i društvom, izrada maketa i plana. Ovdje je naš dječji vrtić. I tako svaka znamenitost koja se nalazi u našem Pokupskom smo prikazali kroz kratku priču i prikazom, odnosno izradom maketa određenog objekta. Evo. E-twinning projekt Uskrs u mojem zavičaju, to je bio prvi naš autorski projekt kojeg smo napravili, evo, puno aktivnosti, stvarno puno aktivnosti, dio aktivnosti ste do sada već možda i mogli i čuti u nekim drugim projektima, radionice s roditeljima, radionice, pisanje voskom, koja je već zaboravljena tradicija, obnovili smo, evo ovdje je bila, ovdje učiteljica bila na jednom opletanju jaja, cvjetnica koju sam već spomenula do sada, koji je običaj pripreme hrane, znači nekada kako se nosila košara na blagoslov jela. Zatim tu smo izrađivali, pisali smo čestitke i slali svojim projektnim partnerima, opet zavičajnim govorom. Tu su naši projektni partneri koji su sudjelovali, evo, naše pisanice, izrada pisanice od luka, odnosno u čarapi. Evo, to smo također napravili, to je bilo prošle godine. Tu su neki malo moderniji način izrade pisanica. Na ovo smo posebno ponosni, te godine je bio potres, naravno i naš kraj zadesio potres, ali smo mi gledali da uvijek ima možda onih kojima je teže od nas, tako da smo mi napravili jedan poklon paket učenicima 3. razreda osnovne škole Glina, kojega smo proslijedili
preko našeg učitelja, dugački bio put tog poklona od autobusa do naših veselih prijatelja koji su se razveselili na našem poklonu. Radili smo jednu društvenu igru, sami smo ju napravili, traženje jaja ovdje, znači nismo koristili kupovne igre, digitalne čestitke koje smo dobili naših projektnih partnera i mi smo radili digitalne čestitke. Ovdje je bio prikaz, jedan dramsko-scenski prikaz kompletni kako se prema blagoslov košara za blagoslov jela u suradnji sa profesorom Marijom. Taj dramski prikaz imali su i učenici Srednje strukovne škole Velika Gorica kao naši projektni partneri. Stara igra Tucanje s jajima, to smo radili na obali naše Kupe. Zatim je tu bilo traženje jaja u prirodi, to je se običaj koji je nekada davno bio, danas je pomalo zaboravljen. Tu smo imali i naravno jednu folklornu igru Kvočka i pilići. Uključili smo se u projekt Zaželi općine Pokupsko pa smo našim siromašnim mještanima napisali čestitke i uručili ih preko voditelja tog projekta. Ovo je predvorje bilo u našoj školi, ovo je bilo u našem razredu. Kutak, suradnja, u tom projektu sudjelovale su i kolegica iz likovne kulture, isto tako kolegica iz kemije i vjeroučiteljica, uz već spomenutog profesora Marija, tako da smo imali i međupredmetnu povezanost. Evo, imali smo uskrsnu kemiju u našem razredu, djeca su vidjela kako je to gumeno jaje. Stvarno je napravljeno jako puno u tom projektu i evo, lokalni mediji su popratili, imali smo predstavljanje tog projekta i u već spomenutoj dječjoj emisiji u Zvonjalici. Osim, znači, što sam spomenula da na našoj web stranici škole sve što radimo vrijedno se bilježi i prati, tako da taj projekt smo, kao što sam spomenula, radili, rekli bi Uskrs je kratko, ali mi smo ga u to vrijeme Uskrsa sve uspjeli napraviti. Ovdje su video prikazi prema kazivanju roditelja, radionice s roditeljima. Ovdje je jedna naša knjiga, digitalna knjiga, pa ću evo ju prolistati. Stvarno se žurim, pokušavam pratiti vrijeme da bude sve u redu, da vidimo da li ćemo moći otvoriti ovaj videozapis. Nećemo, ali dobro. To je jedna radionica sa roditeljima. Evo sad sve ovo što sam spomenula, malo listajući knjigu, kako je to izgledalo. Evo. Stvarno, djeca inače uživaju u ovakvim projektima. I mi pokušavamo svaki projekt povezati sa ostalim predmetima, tako da me pitaju kolegice, a kad ti to sve stigneš napraviti? Ja kažem, ja uvijek povežem to sa sadržajem iz ostalih predmeta. Ovdje je dramsko-scenski prikaz, evo isto ću kratko, jer da vidite, gdje učenici, znači kompletni prikaz, blagoslova jela. Obučeni smo naše narodne nošnje i oživjeli smo kao da se to stvarno događa u tom momentu. Radionice s roditeljima. Radionice su isključivo ovdje sa voskom. Evo, žela bih vam pokazati ovo su bili učenici u prvom razredu. Znači, nama za pisanje voskom je ovdje naš kraj bogatljivom lozom, pa prilikom obrezivanja uzeli smo ove sušene grančice. Ovdje dolje vidite je jedan krumpir kojeg smo učvrstili i gore se nalazi jedan čep. U čep smo stavili utopljeni vosak i radili smo pisanje voskom. Evo, vrlo jednostavno za učenike prvog razreda, u tom su sudjelovali naši roditelji. Predstavljanje projekta stvarno i izvan škole, kao što sam i spomenula, da ne ponavljam. Šarene boje uskrsnih pisanica, također jedan etvinning projekt koji je sličan ovom našem projektu, međutim malo smo drugačije izrađivali naše pisanice pa možete vidjeti kako one izgledaju. Ova ovdje posuda je grovača, inače je to posuda u kojem se nekada mjestilo tijesto za kruh. Čarolija Božića na stari i novi način. Na stari način, evo, uključili smo se u izradu, ovi su češeri,
To su bili ukrasi za naš školski bor, tako da smo mi bili dio tog projekta, odnosno izrade. Isto tako bili smo održivi, radili smo ukrase od čarapa koji su bili te godine ukrase na našem boru. Ovdje vidimo od staklenki smo napravili ukrase koje smo poklonili. Ovdje su i čestitke koje smo napravili i ponavljam, za naše siromašne mještane, znači ne samo za Božić, nego smo ih radili za Uskrs i za Božić. I naravno na kraju je jedna digitalna čestitka, nešto staro, nešto novo. Da ne otvaram sad ove poveznice ukratko. Književnik moga Zavića, spomenula sam, tu je naš Pavao Štos koji je djelovao do svoje smrti u Pokupskom. I evo, došli smo do samog kraja, ja stvarno želim ispoštivati zadano vrijeme. Kulturna baština, materijalna ili nematerijalna, zajedničko bogatstvo čovječanstva u svojoj raznolikosti i posebnosti, a njena zaštita jedan je od važnih čimbenika za prepoznavanje, definiranje i afirmaciju kulturnog identiteta. Ovdje se nalazi video zapis kojeg vam želim pustiti. To su folkloraši u našoj školi. Ovdje smo imali promociju fotografije naše škole, povodom 180. godine slavi naša škola. I možemo vidjeti da osim što djeca plešu u sklopu nekog događanja, ovdje su zaplesveno otvoreno povođeni tamboraši, prati oni plešu. Znači plešu i oni koji jesu u pokloru, koji nisu. Ovi su učenici, ovih mojih osobi seljaka, koji su dobitnici svih ovih izdanja za projekte. Radimo, plešemo u svom razumnom odjelu, kad god nađemo vremena, a evo, ja uzmem svoju harmoniku, pa onda to zove malo veselje i ljepše. I evo, ja ću završiti sa jednom svojom kratkom pjesmom, budući da dolazim iz Posavine. Kaže ovako: kad dođeš u Posavinu moju, se se šari od cvjetja po polu, sova tu teče, a negdje i preteče, pak se bore si da nam iže ne poplavi. Kao goda nam je negdje žmeke, Posavinu svoju nosi me i v kraje daleke. Evo, hvala vam lijepo na pažnji. Evo, pokušavam se samo vratiti. Evo, nadam se da nisam bila duga, da vas nisam zamarala sa nekim stvarima. Ako vam se i malo svidilo današnje predavanje, ja ću zamoliti kasnije svoju kolegicu Natašu da vam stavi poveznicu za kratku evaluaciju koja stvarno je u 2-3 sekunde dovoljno da se to napravi. Evo. Hvala vam lijepo. Evaluacija je već gore, a vama možemo samo čestitati na vrlo uspješnim projektima kojih je zaista bilo jako mnogo. I ja se isto pitam i pitao sam se tijekom cijelog vašeg izlaganja, pa kako vi to sve stignete, ali kasnije kad ste i objasnili da se mnogo tih dijelova može integrirati u redovitu praktički nastavu, zaista je bilo zadovoljstvo vidjeti kako sa svakom novom generacijom učenika svi učenici dobiju priliku sudjelovati u očuvanju kulturne baštine, ali ono što je zanimljivo, iz godine u godinu vama, vidim, nije to postalo dosadno, već jednostavno nalazite i nove ideje i nove načine prikazivanja aktivnosti, nove načine da učenici zapravo sudjeluju u aktivnostima. Svaka čast na entuzijazmu i zaista se vidi i unutar i twinningovih aktivnosti da su to promišljene, dobro ostvarene aktivnosti, izvrsno dokumentirane aktivnosti koje ste imali i da može zapravo svatko tko je danas ovdje, a i ko će gledati snimku, imati koristi od toga u svakom aspektu. Evo, Nataša, znam da sam uzeo neke tvoje riječi, vjerujem odavde.
Da, evo, ja mogu samo još podcrtati i podebljati što je rekao Tomislav. Evo, ja sam gledala i uživala, ja sam u razrednoj nastavi i samo sam onako razmišljala, ajme, kako ste to sve dobro uklopili, kako ste dobro posložili aktivnosti sa ishodima, sa nastavnim sadržajima pojedinih razreda. Evo, svaka čast, ja vam se zaista divim na tome i evo, moram reći, vi ste zaista jedan izvrstan primjer kako posložiti, kako zapravo realizirati nastavne sadržaje, ostvarivati ishode kroz redovne sadržaje, kroz redovnu nastavu. Evo, hvala vam na lijepim riječima, dali ste mi još vjetar u leđa. Kao što je rekao kolega Tomislav, ja stvarno uživam u tome. Imamo jako puno primjera održivosti, što je možda evo nekada se nađe vremena za takvo nekakvo predavanje, drago volje ću se uključiti, ali evo danas sam se isključivo bavila sa kulturnom baštinom. Stvarno se želim ispričati, tako sam brzdala, ali evo, pokušala sam zadovoljiti vrijeme, a nešto da preskočim, možda bi mi bilo žao. Evo, ja vam se zahvaljujem na pozivu, stvarno od sveg srca i nadam se evo nekoj drugoj se radnji, neko drugo vrijeme, drago volje ću se odazvati. Evo. Evo, svakako, odlično, hvala. Sigurna sam, ja volim reći, kod ovako prekrasnih predavanja i izlagača, predavača, kod izvrsnih projekata, da sam sigurna da ćemo se družiti. Leo, za vas sam ono super sigurna da ćemo slušati o vašim novim projektima, evo, kao što ste sami rekli, i na temu održivosti, koja nam je iznimno, iznimno aktualna i iznimno važna. Još jedan put vam puno hvala. Evo ga, a vas, kolegice i kolege, molimo da ispunite našu, kako mi to kažemo, agencijsku evaluaciju, da nam evo napišete što možemo poboljšati, na koji način možemo unaprijediti i da zapravo i na neki način procijenite sve nas skupa koji evo organiziramo webinare Kava s Twinningovim ambasadorima. Jednako tako ću postaviti ovu poveznicu QR kod za prijedloge gostiju koje nam možete predložiti goste, možete sebe, zapravo buduće goste, možete kandidirati sebe i na taj način isto tako sudjelovati u oblikovanju Kava s Twinningovim ambasadorima. Jednako tako vas pozivamo da pratite sva naša buduća događanja. Danas pratite prvenstveno na društvenim mrežama gdje objavljujemo zapravo najave za naša događanja. Kave s Twinningovim ambasadorima idu četvrtkom, predstavljamo i Twinningove škole su i dalje petkom. Jednako tako najavljujemo već za sutra druženje s jednom novom školom, školom koja nosi oznaku i Twinningove škole. Zapratite, dakle, pratite kao što sam spomenula nas, naše događanja na Facebook stranici eTwinning Hrvatska. Jednako tako objavljujemo i na Twitteru Hrvatska, eTwinning Hrvatska. A snimke svih dosadašnjih održanih webinara, uključujući snimku ovog današnjeg webinara, moći ćete potražiti na YouTube kanalu eTwinning Hrvatska. Moram se samo referirati na kolegicu danas koja je zapravo rekla da ima svoj YouTube kanal, pa sam sigurna da ćete posjetiti kolegice Jasminke YouTube kanal i pogledati i pregledati što sve kolegica radi sa svojim učenicima. Jednako tako, ako imate bilo kakvo pitanje za Tomislava ili za mene, ovdje su naše mail adrese, slobodno nas kontaktirajte, javite nam se ili nas pronađite na društvenim mrežama. Zahvaljujemo na pozornosti današnju, zahvaljujemo vam na današnjem druženju i evo sutra ponovo budite s nama u 13 sati. Lijep pozdrav i ugodan ostatak dana. Doviđenja.